Danas ćemo uraditi ovaj cvijet, ovaj mali motiv od kojeg možemo praviti velike stolnjake. Uradit ćemo ga raznih boja. Ovo centar ćemo prvo uraditi žutom. Znači radimo prvo lančiće i 6 ovih malih djelića. 1, 2, 3. Dva smo uradili. Gotov je i treći. Četvrti. I sad smo automatski dobili taj 6, 1, 2, 3, 4, 5 i evo nam 6. Njega ćemo poslije završiti. Sad ćemo započeti ove cvjetiće, latice gore. A da ne bi završavali, možemo ovaj i konac sačuvati tako što ćemo ga unutra ubaciti u ove latice. Sad ćemo u ovom dijelu raditi tri visoka štapića. 1, 2, 3 i opet spustimo dole. Tako smo uradili jednu laticu. Sad pređemo ovam u ovaj dio. Pokupili smo i ovu nit. I idemo tri latice. 1, 2, 3 i opet oborimo dole. Tako uradimo ovih 6 latica. Sada kad smo uradili ovaj jedan red latica, radimo ovaj sljedeći red, ovih većih. 1, 2, 3, 4 i uhvatimo ovdje. Spojimo 1, 2, 3, 4. Provučemo iglom ovamo, uhvatimo ovu i završimo 4. 1, 2, 3, 4. I opet iglom ovdje. Sada pravimo osnovu za ova, za sljedeći red latica. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. E sad ćemo ovdje praviti ove druge latice. Sljedeći red. Imamo dvije ove latice sa jednim namotom. 1, 2, pa onda sa dva namota. 1 sa 2, znači idu dvije sa jednim namotom, pa dvije sa dvije, pa opet dvije sa jednim. I obaramo dole. Prelazimo na sljedeću.
jedan, dva, pa dva sa dvije. Zatim dva štapića sa po jednim namotom i opet obaramo dole. Tako radimo ovaj sljedeći red. Sada smo završili ove latice, ove male i ove iza velike. I vrijeme je da se započnu ovi listići. Njih ćemo raditi zelenom bojom. Tako što ćemo prvo uraditi 3 lančića, ako sam sad ubacila i ovu nit da se pokupi, pa zatim 19 lančića, spojiti na ova 3 pa ponovo 3. Znači sad ide 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. I vratimo na ova 3. Tu ga zakačimo. 1, 2, 3. I spojimo za ovaj tu dio. Znači idemo 1, 2, 3, pa onda ovih 19. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. I onda ih spojimo ovdje. 1, 2, 3 i vratimo ovamo. Prema tome tako radimo sada ove zelene listiće. Sada smo znači započeli ovdje ove male dijelove lista i trebamo popunjati samo na ovom ćemo se ovdje tako reći popeti do ovog gornje gdje treba praviti list. Sad ovdje u stvari nije trebalo tako. Čim se spojilo na ova 3 se pravi ovaj štapić. I tu imamo 19 štapića sa jednim navijutkom. 1, 2, 3, 4, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 ovih štapića treba. E, tu. U jednoj polovici. Kad uradimo 15 štapića, ovdje imamo 2 ova lančića. 1, 2. I opet na drugu stranu 15 štapića. 1, 2, 3, 4. 10, 11, 12, 15. Tako smo uplali odmah i ovaj mali dijelić.
Možemo ga ovdje spojiti ako hoćemo. I odavde opet krenuti sa 15 novih na sljedećem listiću. Znači, tako smo dobili taj jedan listić. I sada smo završili i ove zelene listiće i vrijeme je da počnemo raditi ovo okolo. To ćemo okolo raditi plavom bojom i ono se počema na vrhu listića. Evo možemo odmah ovog. Sada radimo 5 lančića pa spojimo tu. 1, 2. Prvi put spajamo nakon 1, 2, 3, nakon trećeg štapića. Evo ovdje. Tako da se ono malo otigne. Idemo 1, 2, 3, 4, 5. Pa imamo ovaj sa 4 navijutka štapić. 1, 2, 3, 4. Znači sa 4. I njega odmaknemo još 3. 1, 2, 3. I ovaj iz iste ove niti polazi 4 ovaj ovam. 1, 2, 3, 4. Na sljedeći listić. A od vrha nam je odmahnuto ovdje 3 i ovdje 3, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sad su nam ove završene i sve tri spajamo u jednu. 1, 2, 3, 4, 5. I ovdje u treću. Jedan, dva, tri, četiri, pet. I u sami vrh. To bi nam bio početak ovog plavog koje će nam držati ove listiće. Sada smo uradili cvijet i ovaj prvi dio plave osnovu. Idemo na sljedeći red, ovaj prazni. Prvo uradimo ovdje ovaj dio. Jedan, dva, tri. I tri ova tu. Jedan, dva, tri. I sada radim uvijek dva lančića. Jedan nam ova ide u središte. Opet dva lančića u štapić. Dva lančića u sredinu. A sljedeći će biti u vrhu ovoga. Znači tako. I sad opet u vrhu pravimo ovo mjesto da se može kasnije širiti ovdje. 1, 2, 3 i ovdje ponovo ubadamo u ovo isto. Kao i na početku ovog reda. Sada smo uradili ovaj plavi red ovoga praznog. U sljedećem redu samo štapićima popunjamo ove praznine. Pošto počinamo na ovome, ovdje uradimo dva štapića prvo. To su ta dva štapića, pa onda idemo tri lančića i počinjemo popunjati ovo. Dva su nam ova ispred. Uvijek jedan ide u ovaj donji štapić. I dva idu na praznini lančića. 1, 2,
onda opet u vrh lančića, u vrh štapića i dva u prazninu. Pošto je konac taman, ko ne bude vidio dovoljno dobro na videu, na mojoj stranici će biti i ova šema. Pa možete tamo pogledati šemu. I sad bi tako do kraja ovoga reda popunjali uvijek jedan u štapić, a dva u prazno. Sada smo stigli, uradili predzadnji red i stigli smo do ovog zadnjeg praznog. E, ovdje iza ovog štapića trebamo uraditi po pet ovih lančića. 1, 2, 3, 4, 5. I vratimo dole. E sada svaki dva preskočimo pa jedan imamo. Pa radimo opet ove prazne. Znači 1, 2 preskočimo. Sljedeći ubadamo. 1, 2, 1, 2. U treći ubadamo. 1, 2, u treći. I sve tako dok završimo okolo. 1, 2. Tako ćemo obići cijeli red.